a u tjednu prije Uskrsa bili su suočeni sa neplaćanjem plaća. Oni danas primaju plaće, otplaćuju svoje kredite, školuju svoju djecu i funkcioniraju normalno. Radi se naravno ovdje i o sudbinama posebno osjetljive kategorije radnika, radnika kojima je do mirovine ostalo 5 do 8 godina, koji se iznimno teško zapošljavaju. I što mislite da je provedeno ono što želite, gdje, kada i kako bi ovi mnogobrojni radnici našli posao nakon što bi ga izgubili u Agrokoru. Radi se ovdje naravno i o sudbini malih dobavljača, o OPG-ovima Slavonije, o OPG-ovima u dolini Neretve, o mnoštvu malih firmi, njih više od 2500, koji su isplaćeni upravo zato jer je hrvatska vlada predložila, a Sabor donio zakon o postupku izvanredne uprave. Jer to u stečaju, niti u predstečaju, nije bilo moguće napraviti. Po stečajnom zakonu ne mogu se dobavljači naplatiti prvi i nitko se ne može naplatiti prije dovršetka stečaja. Poznato je kako i na koji način su završili ti mali dobavljači u predstečajnim nagodbama. Kolegice, samo oprostite što vas prekidam, došlo je do greške tamo na semaforu, imate još minutu i pol. U redu. Radi se ovdje naravno i o poštivanju temeljnih načela suvremenog gospodarstva. Agrokor je u predstečajnom postupku, ako nam je to trebalo da potvrdi sud u Engleskoj, onda je potvrdio. A to znači da taj proces vode i njime upravljaju dobavljači. I njime upravljaju, oprostite, vjerovnici. Oni u tome postupku vode glavnu riječ. Svi oni koji su Ivici Todoriću posudili novac prije 10.4. I naravno, radi se ovdje i o poreznim obveznicima. Država ne kontrolira vjerovničko vijeće, zato jer država nema tražbine. Ukupna tražbina države je 0,03% od 57 milijardi ogromnih dugova Agrokora. Država je dala platformu, učinila je ono što treba, dala je okvir da vjerovnici postignu nagodbu na korist poslovanja, na korist radnih mjesta i naravno na korist načina da nađu otplatu za svoje ogromne dugove. Hvala lijepo. Hvala, olakšali ste nam posao jer je došlo do greške na semaforu, ali bili ste u roku.